Hrvatski športski klub Zrinski službeno je predstavio svoje prvo pojačanje u ovo sezonskom zimskom prijelaznom roku. Riječ je o Tončiju Kukoću, 26-godišnjem lijevom bočnom, koji u plemiće dolazi kao slobodan igrač. Prema riječima Danka Šulente, izvršnog dopredsjednika Hrvatskog športskog kluba Zrinski, Tonči je nogometaš o kojemu čelni ljudi ovog kluba razmišljaju već dugo godina. Naime, kada je u klubu prije 4 godine prvi put pomenuto njegovo ime, Tončijev se dolazak u redove prvog mostarskog prvaka činio kao nedostižan san. Mislim da na taj način najbolje pokazujemo naše očekivanja i ambicije u ovoj sezoni i naravno nakon toga. Jer ugovor koji potpisujemo sa Tončijem je na 2,5 godine. Znači, pokazujemo vrlo ozbiljne namjere. Tonči će nam pomoći, siguran sam, da dođemo do svojih ciljeva i donijeti jednu novu kvalitetu ne samo u Hrvatski športski klub Zrinski, nego i u bosansko-hercegovački nogomet. Tonči Kukoć je svoju nogometnu karijeru započeo u splitskom Hajduku. U Hrvatskoj je još igrao na posudbama u nogometnom klubu Istra, nogometnom klubu Mosor i u Hrvatskom Dragovoljcu. Kada je u pitanju njegova inozemna karijera, nastupao je za Brešu, CSKA i Sofije, Livorno i Como. Iako je već pola godine bez nogometnog angažmana, sam Tonči je istaknuo kako je jako sretan što je došao u redove plemića, te naveo kakva su njegova očekivanja u Zrinskom. Da budem prvak, očekivanja su da svaki put kad izađem na onaj teren, da ostavim zadnji atom snage za ovaj klub koji je jedini stavio za me. I siguran sam da ću s ovim klubom napisati velika djela i da ću se vratiti tamo gdje mislim da trebam biti. Novi nogometaš Zrinskog se osvrnuo i na pisanje određenih medija koji su njegov dolazak u redove Hrvatskog športskog kluba Zrinski okarakterizirali kao korak unatrag u njegovoj karijeri. A ne može biti korak unatrag kad dolazim u prvaka države. Mislim da je sramota reći za ovako velik klub da je to korak unatrag, pogotovo za navijač. Mislim da je ovo jedan od većih klubova moje karijeri. Pored angažmana Tončija Kukoća, Hrvatski športski klub Zrinski aktivno pregovara s još nekolicinom igrača s kojima žele osnažiti igrački kadar, naročito u veznom redu i na poziciji centralnog braniča. No, dok pregovori ne budu okončani, imena nogometaša neće biti objavljena.